Plemeniti čovjek je uvijek spokojan. Običan čovjek je uvijek zabrinut. Kad sretneš nekoga boljeg od sebe, okreni se i učini ga svojim učiteljem. Nije važno koliko polako ideš, sve dok ne staješ. Znati što je ispravno i ne učiniti to najveći je nedostatak hrabrosti. Mudra osoba traži sebe, mali ljudi traže druge. Dajte upute samo onima koji ih traže nakon što su sami otkrili poteškoće. Neću žaliti za prošlošću, niti ću se bojati budućnosti. Učen čovjek ne smatra nikoga neprijateljem. Velika ljubav uvijek donosi veliku odgovornost. Tko vlada drugima, moćan je. Tko vlada sobom, snažan je. Kad prestaneš očekivati, postat ćeš slobodan. Strpljenje je najdublja mudrost. Hrabrost je najplemenitija vrsta snage. Život je niz prirodnih i spontanih promjena. Ne opirite im se, inače stvarate samo tugu. Putovanje od 1000 milja počinje jednim korakom. Nema veće radosti od toga da se sretne stari prijatelj nakon dugog vremena. Onaj tko može biti iskren prema sebi, bit će iskren prema drugima. Osjetljivost i dobrotu može posjedovati svaki čovjek. Ljudi su u svojoj prirodi dobri. Zloba se uči. Onaj tko čuva unutarnji mir, bit će snažan suočavajući se s vanjskim nedaćama. Kad mali korak postane navika, cijeli svijet se mijenja. Tko želi postići nešto veliko, prvo mora naučiti prevladati sebe. Čovjek koji ne uči ništa je kao zemlja koja ne daje plodove. Ispravnost uma čini tijelo stabilnim. Vrlina bez znanja nije istinska vrlina. Mudrost dolazi iz života, a ne samo iz riječi. Neznanje vodi do nesreće, učenje vodi do mira. Prava mudrost je sposobnost prepoznavanja i ispravnog korištenja znanja. Dobar je onaj tko njeguje vrlinu u sebi, ne čekajući pohvale od drugih,